Danas u ovom videu govoriti o značaju samopouzdanja. Znači, mladi umjetnik, zašto je bitno da vjeruješ sebi? Dakle, kroz ove sve godine rada uvijek me frustriralo kad bi neko napravio svoju pjesmu, znači napravili bi video, napravili bi audio i onda bi počeo puštat ljudima oko sebe, baki, mami, sestri, bratu, svima slično. I kako bi oni rekli da to ne valja, eto njemu se poljulja samopouzdanje, uvjerenje. Iako cijelo vrijeme radim sa juniorima na način da im dam da sami izaberu svoju pjesmu i da je sami iskreiraju, znači do samog trena kad je pjesma gotova, oni su gazde. Dakle, gazde su svog spota, gazde su svog audija i aranžmana i nikad ne izađe ništa od nas da pjevač ne kaže ja sam maksimalno zadovoljan. I on bi trebao takav biti do kraja života. Ja nisam nikad snimio neku svoju pjesmu s bilo kim, a da sam utorak mislio jedno, u četvrtak drugo. Jer to se reflektira i na život, na ostale sfere života. Moraš u životu slijediti samo svoj instinkt, nikom drugom vjerovati, nikom drugom da te uvjerava ovo ti je hit, moraš to snimiti simo tamo. Moraš misliti samo na sebe, dakle tebi se mora sviđati, jer je sad došlo vrijeme kad mi stvarno sami možemo kreirati hitove, sami možemo kreirati trendove, ali ne na način da to bude instant, nego na način da to traje kroz godine. Jer instant je nešto što se moglo prije nametnuti, riješiš jedan radio, riješiš jednu televiziju i to je to. Znači, najnetalentiranija osoba na svijetu je mogla ući u studio, snimiti, producenti naprave autotunerom ostatak i eto ga, platiš koliko treba i šta treba i ide i ljudi, naravno, ljudi su sami po sebi ovce kad govorimo o masi, dakle narodu, i uđe uho i svi pjevuše. Danas je to puno teže, ali samim tim je puno lakše ako želiš slijediti svoje snove. Dakle, radi i vjeruj u ono što voliš. A samo sa strane misli, ima i negdje u primozgu da se to treba svidjeti nekoj malo većoj publici. Bio to rock, bio to glamour, metal, bio to, ne znam, što god, bio to narodnjak, bio to zabavnjak, sve ono što ti duša hoće. To možeš nametnuti, ali moraš znati da postoji masovna publika koja voli da postoji melodija kroz pjesmu koju može ponavljati. I ako to uzmeš u obzir i napraviš pjesmu iz svoje duše, da imaš u glavi negdje da ona mora imati neku malu melodijicu, imat ćeš, uz naravno maksimalan angažman, imat ćeš nešto što će ostati, što će ostati generacijama. Neće biti instant. Znači, instanti danas više nisu ko što su nekad bili, jer u ovo vrijeme je teško nametnuti jednim kanalom instant, jer postoji 8000 kanala glazbe. Prije si imao dva kanala, državni radio, dakle ono, radio s državnom frekvencijom, koji god to bio, i bilo ih je malo, s koncesijom, dakle da se čuju u cijeloj državi, i televiziju, HRT, onda su došle komercijalne televizije koje nisu baš isto previše marile za spotove i nove pjesme izvođača, ali danas, kad ti imaš 800 medija, platformi i svega, moraš misliti na to da se trudiš oko onoga što je produkt tvoje duše. Dakle, napraviš nešto iz duše i trudiš se da to dođe do svakog mladog i starijeg na svakoj platformi. S tim da mladi moraju biti prednost, mladi oni koji će rasti uz tebe, koji će rasti uz tvoje pjesme, koji će rasti uz proizvod tvoje duše. A samopouzdanje u svemu tome je ključno i najbitnije. I ne smijete poljuljati to ako pjesma, ne znam, ima 380 pregleda nakon 5 dana. Radi, prouči gdje si pogriješio, nemoj ganjati da se to pušta na radijima i na televiziji, jer od toga nećeš imati koristi previše, sto mediji za starije. Ti moraš odgajati svoju publiku, posveti se tome da tvoje pjesme dođu prvenstveno do mladih, a da stariji budu kao bonus track na CD-u. Dakle, mladi i mladi i mladi. I zaboravi na to da
bilo čije mišljenje sa strane ti poljulja ono, onu energiju i onu volju koju si imao prilikom stvaranja te pjesme. Bilo ko da je autor, da li si ti autor, da li sam ja autor, da li je autor neko treći. Ti si se zaljubio u tu pjesmu kad si je čuo i zaljubio si se u aranžman i produkciju i na kraju si i u video. Znači sve to si amenovao. I ako si to tad amenovao, to ti se mora sviđati mjesec dana kasnije i 6 mjeseci kasnije i 12 mjeseci kasnije. Inače nisi karakter. Dakle, u prijevodu. Mene je jako često frustriralo što ljudi dijele pjesmu 2-3 tjedna i onda odustanu od nje. Pa više nikad u životu ne podijele. To su stvari koje smatram zapravo negativnostima ovog posla i svega čemu sam se posvetio i čemu sam dao svoje vrijeme i trud i u krajnju liniju što sam ulagao ove 3 godine. To je ono što me frustrira. I tu nisam zadovoljan i naravno da ću uvijek dati prednost onome ko se trudi oko sebe i svojih pjesama u budućnosti, ako me bude trebao. Zato vas pokušavam ovim videom motivirati da vjerujete u sebe. Ako ste kant autor, ako sami stvarate svoju glazbu, ako ona ne naiđe na odaziv u početku, osim majke, oca, sestre, brata, ne znam, ono, čeri i sina, ako ih već imate, znači, ako ona ne nađe u početku odaziv osim njih, ne smije se odustati od nečeg što je produkt tvoje duše. Ja sam na svom brendiranju preko društvenih mreža radio po 10, po 12 sati dnevno. I dan danas znam i po 16 sati izgubiti jedan dan na radu na društvenim mrežama. To je jednostavno nešto što raste, što ide dalje, što se razvija. Svaki dan se pojavljuju nove opcije, nove mogućnosti. Ti trebaš naći gdje si ti. Dakle, smjestiti sebe u realnost publike. I to je težak zadatak koji treba gomilu pokušaja, gomilu promašenih oglasa, gomilu promašenih investicija. Dakle, nešto gdje jednostavno trebaš probat da bi vidio što ne ide. A ono što ide naći ćeš nakon dugotrajnog istraživanja i vjerovanja u ono što radiš. Nemoj odustati. Ali samopouzdanje je ključno. Jer bez samopouzdanja nećeš napraviti ništa u životu. Ne samo u glazbi, nego u bilo kojim drugim sferama moraš vjerovat u nešto što radiš, moraš vjerovati u nešto što si vjerovao u ponedjeljak, da u to vjeruješ i u nedjelju za 6 mjeseci. Tako ćeš graditi svoj karakter. Ono što si jednog dana, to budi i za godinu dana. Nemoj mijenjati košulje kako vjetar puše. Nemoj dopuštati da te neko drugi uvjeri u nešto u što ti ne vjeruješ. Nemoj. Jednostavno budi svoj, jer nisu više takva vremena da netko može nametnuti nešto što ti ne možeš. Svako od nas može nametnuti trendove. Svatko od nas može golemim radom, trudom i ulaganjem nametnuti da to postane viralno, da to bude trend. Nitko drugi to ne može bolje od nas. Zato zanemarite bilo kakvu prodaju magle i nemojte bacati novce bez veze, nego i bacajte na svoje brendiranje. To je jedini ispravan put. Jer ako sam sebe kroz određeno vrijeme, ako sam sebe nametneš, imat ćeš publiku koja je uz tebe bila i kad je imala 8 godina i kad ima 20 godina i kad ima 30 godina i doći će ti na koncert jednog dana da te prati 20 godina. Zašto danas ljudi dolaze na koncerte samo starijima od 40 i ne znam koliko, na velike koncerte? Zato što ih prate desetljećima. Mi smo tu da nas prate desetljećima, jer za 20 godina nećeš postojat ako se ne potrudiš. Ništa drugo, sve drugo je gubljenje vremena i bacanje novca u prazno. Vjeruj u sebe i svoj instinkt. Budi karakter, budi mozak, budi ono što neko drugi nije i bit ćeš ispred tog drugog. Jer čovjek koji je realno talentiran, dakle ako ti imaš potvrdu već negdje, ti je neko rekao, negdje si osvojio neku nagradu koja nije bila namještena, negdje si dobio nešto, negdje te ljudi tapšaju i kažu pa ti fenomenalno pjevaš, dobio si potvrdu od struke. Znači, ako se to negdje dogodilo, ti imaš šansu biti
najveća faca u regiji, svugdje gdje se govori taj jezik. Ako uložiš svoj trud i pratiš nove tehnologije i sve što se događa iz dana u dan, to je proces koji traje, kojim se treba posvetiti. To nije nešto što ćeš ti naučiti, pa ajde, evo ja sad i dalje danas uz 2 milijuna sljedbenika na raznim društvenim mrežama, dakle doslovno, još uvijek mislim da nemam pojma, još uvijek svaki dan radim, svaki dan učim, svaki dan čitam. Na nama je da radimo i da svojim radom pokažemo svima drugima koji se s tim bave da smo talentiraniji od njih, da smo uspješniji od njih, da imamo veću publiku od njih, a da ih poštujemo istodobno, jer su i oni isto tako kreativci i oni se bave istim tim čime se mi bavimo i ne smiješ ih mrziti. Najgore što ti se može dogoditi je da gledaš što radi tvoja kolegica pjevačica. To je potpuno bespotrebno i beskorisno oduzimanje energije i gubljenje energije. Jer neki rade instant pa će biti 2 mjeseca ok, a onda poslije toga ih više nigdje nema. I sad će to tebi biti uzor. Pa mislim, to je sasvim pogrešno. Ti trebaš biti uzor sama sebi i sama sebe izgraditi kroz vrijeme i trud. Otkrivajući u tome gdje si najjača, što je tvoja dobitna kombinacija. To nije lako i to je najteži posao koji nas čeka svih koji se bave ovim poslom do kraja života. Ali uvijek se sjetimo da smo gubitkom moći old school media mi dobili šansu. Dobili smo veliku priliku da postanemo najbolji. I sve je na nama. Jer postoje mreže, postoji sve. Pardon. Znači, mi smo ti koji možemo se baviti poslom sa strane. Možemo, ne znam, prodavati sladoled i sve što smo zaradili od prodaje sladoleda uložiti u svoje brendiranje u glazbi. Dakle, svakakav dopunski posao koristiš za to da bi uložio u sebe i da bi uložio u svoju prezentaciju u budućnosti. I sigurno nećeš izgubiti jer si to ti. Ne radiš nešto zbog toga što ti je netko rekao da radiš. Ne radiš nešto što svi rade, pa ajde idem i ja, pa ću biti 38. prase u stadu. Znači, ne to. Ne ono što svi rade, nego radi ono što nitko ne radi. To je ključ uspjeha i ključ koji te čeka do kraja života ako se želiš glazbom baviti na način da napreduješ svoju karijeru. Jer oslanjajući se na nešto ni nekoga, moraš biti svjestan da novac mora ići u oba smjera. Jer ako novci ne idu u oba smjera, onda to nije to. Jer ćeš dekintirati jednog dana i neće biti mogućnosti da nastaviš s tim.